Kada imamo te financijske poteškoće o kojima stalno govorimo, to smo, kažem, uz naše angažovanje i uz razumijevanje i igrača i stručnog štaba i ostalih poverilaca uspjeli da i dakle, taj kraj godine 2016. premostimo i da te neke poteškoće koje imamo ne utiču ni u jednom trenutku na funkcionisanje kluba i na rezultate kluba. Također istakao bih i dobru komunikaciju sa ljudima u Savezu, sa gradskom strukturom, sa lokalnom strukturom koja je i prošle godine i prošle sezone pružila veliku podršku našem klubu, kao i prethodnih godina. Također istakao bih i zahvalio bih se i medijima koji su na jedan sveobuhvatan i afirmativan način izvještavali o radu našeg kluba.